Ja sam Alen Brlek i pročitat ću vam dvije pjesme iz zbirke Sang. Tragači. Gledali smo kako iz najvećih najveća tama, kako iz minerala šume kuljaju mine. Iz uvida omče, jer biti sretan to je nemoguće. Gledali, tražili gdje prestaje posljeratno, počinje bilo što na čemu nećemo slomiti zub, ruku, rebro, nogu, duh, tražili ciglu u kojoj ne spava metak, čovjek u kojem ne spava slijepi strah. Lovac. Naučili smo hodati poput lovaca, uvijek ususret i temeljito, a ne postati jedan. Naučili smo čitati prošlost, u nju slati zrno metala, mira, molitve i soli. Ne da bismo zaustavili divljač, već i otvorili put u posrnulo srce grada. Naučili smo biti strpljivi u velikoj arheologiji noći, samo biti, po teškim, modrim zubima nade čekati budućnost, vjerujući u njenu pobunu baš ovdje, u nama. Naučili smo sve što vidimo, ništa od svega što jest. Sve što dotaknemo postane jezik. Prije ili kasnije, netko će morat naučiti kovati, odrezati jezik, skuhati ga. Hvala vam što ste strpljivi i ostanite doma.